Što je unutarnje krvarenje? Unutarnje krvarenje je medicinski izraz koji opisuje gdje se u tijelu javlja krvarenje koje nije vidljivo golim okom. Područja gdje se može pojaviti unutarnje krvarenje uključuju glavu, organe tijela, tkivo tijela i trbuh. Uzroci unutarnje krvarenja često su posljedica iznenadne traume na dijelu tijela liječnici mogu identificirati unutarnje krvarenje putem testova krvi i tehnologije snimanja. Puknuće arterije ili vene može uzrokovati nakupljanje krvi u području unutar tijela blizu rupture. Oštećena arterija vodi do prikupljanja krvi koja je pobjegla iz organa. Značaj unutarnje krvarenja je tipično, u odnosu na to koliko je oštećenja uzrokovala ruptura. Da li se ruptura dogodila u ili u blizini organa, u mozgu ili s tijelesnim tkivom može također odrediti težinu krvarenja. Tehnologija snimanja može pomoći liječnicima da pronađu područje krvarenja unutar tijela. Angiogram je rendgenska slika koja pronalazi oštećene krvne žile. CT – kompjuterizirana tomografija. Je također rentgenski uređaj koji koristi zračenje za provjeru mozga i drugih dijelova tijela gdje se sumnja na krvarenje. Nakon dijagnosticiranja mjesta krvarenja unutar tijela, obično se primjenjuje odgovarajući oblik liječenja. U težim slučajevima može biti potrebna hitna liječnička pomoć prije zaustavljanja krvarenja. Hitna operacija također može biti potrebna za popravak oštećenog područja. U manjim situacijama tijelo može popraviti rupturu bez liječenja. Ozbiljan udarac u glavu je vjerojatni uzrok hematoma kada se iz rupture krvne žile oblikuje džep krvi. Hematoma je obično rezultat tjelesnih organa koji se pomiču i odvajaju od krvnih žila kako bi uzrokovali krvarenje unutar ili oko mozga. Ova vrsta ozljede može se pojaviti u jednoj od dvije vrste medicinskih stanja. Epiduralnih hematom je traumatska ozljeda mozga gdje se krv iz mozga skuplja ispod lubanje iz oštećene vene. Kod subduralnog hematoma unutarnja se krvarenja pojavljuju unutar lubanje zbog ozljede mozga. Tijekom operacije, tijelo može krvariti što je bije krvi iz probušene krvne žile što dovodi do krvarenja unutar tijela. Pacijent može biti pod rizikom bez hitnog djelovanja kirurškog tima da zaustavi krvarenje. Prijetnja može biti dvostruka, krvarenje može prouzročiti više štete, a operacija za izvornu liječničku pomoć može biti odgođena. Krvarenje tijekom operacije također može dovesti do srčanog zastoja. Ovo je još jedno životno ugrožavajuće stanje u kojem se krv ne ispumpava iz mozga u srce jer je začepljena u drugom dijelu tijela.